Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno i dalje propitujemo aktualne, lokalne, regionalne i globalne teme. Ponedjeljkom u 13:30. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno. Ponedjeljkom u 13:30. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Kako je živjeti u malim slavonskim općinama? Što o tome govore demografski podaci? Imaju li male općine perspektivu? Mogu li samostalno funkcionirati? Na čemu temelje svoj razvoj? Što im je donijelo članstvo Hrvatske u Europskoj uniji? Kratko, jasno, izravno, a uoči dana općine Trnava odgovaraju načelnica Irena Mikić-Brezina. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i svim slušateljima Radio Đakova. Katica Vračević, ravnateljica osnovne škole Josipa Jurja Štrosmajera Trnava. Lijep pozdrav i dobrodošli. Dobar dan i vama, slušateljima. Tijekom emisije, poštovani slušatelji, čućemo još dva sugovornika, monsinjora Nedjeljka Čuturu, ekonoma Đakovačko-osječke nadbiskupije i poljoprivrednika Darka Belira. Sredina siječanj je obično u znaku početka nove vinogradarske općine, a čim se to godine, a čim se to spomine, odmah prva pomisao općina Trnava. Da. Pripreme već počele? Davno već. Već počeli raditi vinogradari u Trnavi? Pa uglavnom i jesu, da. Središnja zapravo obilježavanje dana općine je sada u srijedu. U srijedu 22. siječnja, kako je to tradicionalno kod nas, program, kako bi rekli, počinje u 10:30 misom u župnoj crkvi Našašća Svetog križa. U 12 sati inače posveta vinograda nadbiskupije Đakovačko-osječke. Odemo znači i mi tamo, budemo gosti općine. U 13:30 je predviđena svečana sjednica općinskog vijeća, u 14 sati ručak. To je zapravo blagdan Svetog Vinka i uz njega se zapravo vezuje. Ravnateljice, koliko ste u Trnavi dugo? Ja sam u Trnavi rođena i u Trnavi živim, nisam nigdje išla, stalno sam tamo, znači išla sam u školu u Trnavi i od 81. godine sam počela raditi kao učiteljica razredne nastave, najprije u područnoj školi u Lapovcima, 94. sam prešla u Trnavu i 2002. godine sam postala ravnateljica. I evo sad ste me otkrili koliko imam godina. I sad pravi sugovornik, odnosno sugovornica za pitanje kako je živjeti u Trnavi? Pa kako, ja Trnavu volim, meni je naravno lijepo, iako je to mala seoska sredina, a evo danas nije problem otići do grada, svi imamo automobile, odnosno puno nas, tako da do grada smo 10-15 minuta i tako do Slavonskog Broda nekih 20 minuta, do županije malo više, ali mislim da je lijepo živjeti na selu, meni bar, i evo i ostala sam i ne kajem se. Kad ste spomenuli taj termin na selu, nekada je to bila nekakva oznaka koja živi na selu, grad, selo, je li još uvijek to vrijedi, je li još uvijek to na snazi, posebno u ovom globaliziranom svijetu, kada definitivno kažu možete biti ne znam gdje, bitno je da imate nekakav uređaj tehnološki, danas spojite se i zapravo u vezi se sa cijelim svijetom. Što se, evo konkretno, što mislite, promijenilo u Trnavi, evo od kad vi, ajmo se ograničiti samo na ovo od kad radite u Trnavi? Pa promijenilo se to što je sad sve naravno digitalizirano, što možemo u svakom trenutku biti informirani što god se dogodi na bilo kojoj strani svijeta i evo nastojimo mi koji smo, da tako kažem, ranije počeli raditi, koji smo sad u nekim godinama kada se moramo prilagoditi djeci, odnosno pratiti te trendove i nastojimo tako i raditi u školi, usavršavati se i da bismo mogli jednostavno djecu poučavati i s tim tehnologijama isto tako kao i djeca i više baratati. Jeste li bili u prigodi reći, znate, mi smo u zabiti tamo, do nas još nije, nadam se da mi to neće nitko doslovno shvatiti, do nas još nije stigla civilizacija i slično. Kao što se to nekad govorilo, kad bi se željelo prikazati taj nekakav odnos neke veće urbane sredine i manje seoske.
Pa je manja seoska sredina, ali također nastojimo i da nam škola bude opremljena i da učenici i učitelji imaju uvjete kao što imaju i u gradskim školama. I radimo stalno na tome, na tom opremanju, na toj digitalizaciji. Evo, kroz ministarstvo stalno preko Carneta i Carnet preko ministarstva radit će isto pojačanje da bi imali brži internet, da bi bilo što dostupnije nam ti digitalni sadržaji preko kojih će djeca isto tako učiti i koristiti u nastavi. Načelnice, jel se osjećate, jeste li se vi osjećali ikad kao načelnica neke općine negdje u... Pa nisam iskreno, ja uvijek i kad idem negdje ili u Zagreb ili na neki sastanak, ja uvijek baš hoću reći, ja sam u Trnavi sam i to je kod Đakova, znači nije to, jako spomenem, znači mala smo općina, je što je po broju stanovnika i po još nekim drugim mjerilima, ali uvijek s ponosom govorim općina Trnava i da se ipak po nečem i poznamo i vina i sve ostalo i tako da, znači ja i po našim nekakvim rezultatima i uvijek kad idete potpisivati neki i ugovor u Zagrebu, budete ponosni, dobili ste ipak neki novac i doćete u našu općinu, jel? Kako predstavljate općinu? Pa znači svagdje gdje idem i kad budem i na sastancima, znači ajde, jesmo mi mali, kao kaže, uvijek kažemo, ne znam, sve naše općine u biti na Đakovštini, kao kaže, su relativno male po broju stanovnika, mi jesmo još s jedne strane neko govori, a da, vi ste tamo, ne znam, zadnji, jel da, na zapadu, kao kaže naše županije, ali nam opet to kažu, pa da, ali mi smo bliže i autocesti, možemo za 20 minuta doći do Slavonskog Broda i već smo u Zagrebu, jel, uvijek nastojimo, kažem ja, isto cijeli vrijeme živimo u Trnavi, išla sam i u školu, iako nekad u nekim, ne znam, stadijima života, kao kaže, kad sam studirala, možda mi nije bio san baš se vratiti nazad, ali evo, takve su, kao kaže, putevi da sam se ipak vratila u Trnavu i ostala raditi, evo, i već 3. mandat kao načelnica i zapravo ne fali mi ništa, onako neka gradska vreva ili nešto, kad dođem u Zagreb, meni je to neshvatljivo. I ja tamo ne bi mogla iskreno ni živjeti ni to, i kad gledamo i ne znam i slušamo ljude koji žive i vani, ne znam, i u Europi i u Americi, znači kod njih je neki trend da zapravo iz tih velikih centara se sele, ne znam, i 50 i 100 km putu do posle, to njima nije nikakav problem, vjerovatno će i to, mislim, kako zaostajemo sa Europom, tako će i to možda jednog dana biti aktualno da i kod nas tako bude, pa se bude znači sela više razvijala, znači i na takav način da ljudi shvate da zapravo je lijepo živjeti na selu. Mislim, u tako jednoj maloj općini, bez obzira, evo kažem, udaljeni smo mi, ali to nije danas ništa, kao kaže, svijet je inače globalno selo, pa evo, ja opet... Koliko imate stanovnika? Pa, nažalost, 1500 možda, znači... U koliko naselja? U 6 naselja. 6 naselja. Da. Gdje je najkritičnije što se tiče broja stanovnika? A imamo ova 2 naselja, znači Svetoblažje i Hrkanovci, to nisu najmanje po broju stanovnika. Dosta je sad bilo iseljavanje ovih zadnjih par godina, ne znam, Dragotin i Lapovci recimo, isto, gdje su cijele obitelji otišle ili u drugi dijelove Hrvatske, ali najviše zapravo van. I oni uvijek, ne znam, i kad te obitelji sretnem i pričam s njima, ali njima je super, oni bi se vratili nazad, naravno, ja razumijem, kao kaže, kad su neki ekonomski razlozi da su morali otići, ali kao nema ništa dok, ne znam, se vrate ipak ovdje u našu, znači i Hrvatsku i Slavoniju. Jel? Je li zaustavljan taj trend odlaska, što mislite, na primjeru vaše općine? Pa, za sada je. Onako, nema tako nekakih sad više... Imate li nekakav podatak, procjenu koliko je uopće otišlo s vašeg područja? Točno ne znam, ali kažem, to jedno vrijeme je baš bilo Lapovci i Dragoti najviše. A kad je riječ o tome, tako. Broj učenika o tome najbolje svjedoči. Da. Kako je stanje zapravo? Pa u zadnjem desetljeću broj učenika se prepolovio, to smo već isto nekoliko puta i to stalno ponavljamo, ali ovih par godina evo nekako je taj trend kao zaustavljen, jedan učenik plus minus, znači prošle godine smo imali 99, ove godine 98 učenika.
A sad ja sam već malo za sljedeću godinu pravila neku projekciju, mislim isto tako oko 100-tinjak da će biti, što znači da ipak je zaustavljen. I što je načelnica već spomenula, mislim da je iz Lapovaca najviše mladih otišlo i sumnjam da će se ta njihova pokoljenja. Ima li za to nekako, zašto baš iz Lapovaca? A vjerovatno, mislim, bilo je dosta mladih koji su završavali srednju školu i jednostavno to jedno razdoblje nije jednostavno bilo, a nekom konkretnog posla, kako bi rekli, da se zaposle, ne znam, mislim, to je opet jedna druga sfera i općenito, znači, što se tiče obrazovanja, i svega, ali znači, jednostavno su shvatili gdje su već imali rodbinske, veze vani i onda su jednostavno, povuče za sobom. Cijela škola, dakle, 98 učenika, matična škola u Trnavi. U matičnoj školi imamo 73 i sa područja nam dolazi 25, odnosno imamo u Dragotinu 2 dvorazredna odjela, u Lapovcima 1 četverorazredni, u Kondriću 1 dvorazredni i djeca iz Svetoblažja putuju u Trnavu također od 1. razreda, a prošle godine u Hrkanovcima je zatvoren područni odjel jer nije to je bilo... bila vijest. Bila je vijest da jedna učenica je upisana u Trnavu. Također iz Kondrića ove godine isto jedan učenik u 1. razred upisan u Trnavu. Kažete u 10 godina da se broj učenika... I prepolovio, pa možda i malo više. Evo sad je trend zaustavljen i da bar na tome ostane, jer stvarno je šteta, kažem, stalno se ulaže u obnovu, odnosno u opremanje škole i bilo bi šteta da... Sad kažu kad su obnovljene škole, kad su izgrađene škole, kad su opremljene škole, sad na kraju nema učenika. Pa znate šta, možda naši su recimo odjeli od 5. do 8. razreda 12 i 13 učenika. Možda je to onako nekako najbolji broj s kojim se može raditi i može se onako individualno pristupiti svakom učeniku. Pa kad bi bar tako ostalo, bili bi zadovoljni. Vidjet ćemo o tome nešto kasnije. Kratki predah i vraćamo se. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno i dalje propitujemo aktualne, lokalne, regionalne i globalne teme. Kako je živjeti u malim slavonskim općinama, što o tome govore demografski podaci, imaju li male općine perspektivu, mogu li samostalno funkcionirati, na čemu temelje svoj razvoj, što im je donijelo šansu u Europskoj uniji. Na primjeru općine Trnava, koja nam u srijedu slavi dan općine, pokušavamo doznati od načelnice Irene Mikić-Brezina i Katice Vračević, ravnateljice osnovne škole Josipa Jurja Štrosmera. Rekli ste 1500 stanovnika, što je još specifično za vašu općinu, načelnice? Pa evo, znači imamo tih 6 manjih naselja. Kod nas je uvijek znači poznato razvoj vinogradarstva, iako ima znači općenito ovako poljoprivrede, ratarstva, ali evo vinogradi su od uvijek poznati od trnavačko vino. Imamo tu i manifestaciju Bonavita koja je uz to i vezana, evo već 33 godine znači kod nas se organizira. Evo, što se tiče općine, znači gledamo da se svake godine radi na poboljšanju infrastrukture i boljitku da svim našim stanovnicima bude ljepše, ugodnije živjeti. Svake godine pokušamo doći i do tih europskih sredstava i europskog novca, jer nam je tako lakše, jer dobijemo čak ili 100% financiranja ili sufinanciranje neko malo uz pomoć ministarstava, evo isto. Znači rješavamo svake godine uglavnom da se ta infrastruktura riješi i evo ove godine, odnosno prošle godine 2019. godine jedino naše selo koje nije imalo vodovod, dobili smo uz pomoć Đakovačkog vodovoda, znači prijavili su se na mjeru 721 što bi se znači ove godine ili iduće trebalo izgraditi vodovodna mreža u Hrkanovce. Spominjate vinograde. Da. Koliko je zapravo tamo uistinu pravih vinogradara, koliko se vina proizvede?
Pa sad točno količina svako za sebe, kao kaže, zna. Odnosno, to pitam stoga što pokušavam, koliko je zapravo ozbiljnih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava? Pa ima ono koja su, znači, privatna, bar 3 vinarije koje su ozbiljnije, jel? I znači ova misna vina što inače djeluju. Naravno imamo i vinograde đakovačkih vina na području Lapovaca, ali to je, jel, pripada njima, ali ovo su, evo, koje su kod nas registrirane, jel? Znači 3 manja vinara i misna vina. Već više od 3 stoljeća u životu Trnavačkog kraja značajnu ulogu imaju Đakovačka osječka nadbiskupija, odnosno ima Đakovačko osječka nadbiskupija koja tamo ima svoje vinograde i stoga smo se obratili monsignoru Nedjeljku Čutiri, ekonomu Đakovačko osječke nadbiskupije, pa nam je on pokušao sublimirati svoj stav o suradnji, o perspektivi toga kraja. Lijepo pozdravljam sve slušatelje i čestitam ovom prilikom i samoj općini Trnava njezin dan, dan zaštitnika Svetog Vinka. Na isti dan dok i općina Trnava ima svog zaštitnika i mi u našim misnim vinima u biskupiji blagoslovljavamo vinograde. Kada god je to moguće budu biskupi, tako će i ove godine mislim biti sva trojica i svećenici koji god su slobodni, a i naši prijatelji i suradnici. Ja bih se samo osvrnio malo na život nadbiskupije sada, a prije biskupije i suradnje sa mjestom Trnava. Svi ljudi koji u Trnavi žive znaju da smo mi povezani jednom pupčanom vrpcom velikom, da u prijašnje vrijeme kada je zapravo jedini možda gospodarski segment ili faktor bila nadbiskupija, tada biskupija, njihovi ljudi su kod nas živjeli, radili i s nama nekako vodili i svoje obitelji i svoju suradnju. Svećenici koji su s strane biskupa i postavljani za župnike u Trnavi, oni su ponekad znali imati i u samoj župi svoju suradnju ili kod časa sestara koje također imaju svoju prisutnost u ovoj općini. Nedavno smo proslavili 2016. 300 godina. Ja se ne mogu tako daleko vraćati unazad, ali se mogu vratiti u ono što znam još kao mladi svećenik i prije toga bogoslov, da je suradnja između općine i nadbiskupije bila uvijek na jednoj razini dosta visokoj. Mi smo u prijašnje doba imali preko 30 djelatnika i radnika u Trnavi. Ako uzmete da je 30 radnika po nekoliko članova obitelji, 100-tinjak ljudi iz te općine je imalo kod nas osiguranu nekakvu egzistenciju. Kada je došla nova podjela našeg gospodarskog rada i poslovanja, jedan dio radnika je otišao, ali i sada je ostalo otprilike, mi sve skupa u našim misnim vinima imamo 15 radnika, od toga 11 u proizvodnji. Tih 11 radnika redovito kod nas su zaposleni, imaju svoje prihode, svoja primanja i prehranjuju svoju obitelj. Osim njih, ono što je problem svih gospodarstvenika, a tako i nas koji vodimo vinogradarstvo, su radnici koji nisu prijavljeni nego sezonci, oni koji nam su potrebni, evo sada u rezidbi, kasnije u berbi i da ne nabrajam sve elemente koji jesu. Ta suradnja je dobra. Mogla bi biti puno veća, ali razumijemo sve ono što se događa, da su neki ljudi otišli, pa iz misnih vina su nam otišli vodeći ljudi, jedan u Norvešku, jedan je u Njemačkoj i tako dalje, ali zato su ne oni koji su ostali, kada god je to moguće, spremni doći i u Nadnicu i ovih 11 s nama surađuju. Što se tiče ljudi koji vode općinu Trnava, s njima surađujemo ne samo na dan Svetog Vinka, nego kad se događaju neki elementi i neka događanja ili neke bitne stvari koje su i za biskupiju i za njih. Ja mislim da ovih naših 15 radnika mogu to i potvrditi koliko im znači kod kuće imati posao i tako dalje. Mi se nadamo da će u budućnosti biti zaposleno i više ljudi. Mi se nadamo da će misna vina koja su na jedan način proizišla iz onih dosadašnjeg rada pa iz gospodarstva Ravan i sada su firma koja zaista je prisutna i sa svojom prošlošću i sa svojom sadašnjošću, da će ona moći osigurati i nove suradnje i nove bolje uvjete i za naše radnike i za sve koji u Trnavi borave, žive i s nama surađuju. Ljudi koji budu na misi i koji budu na dopodne u Trnavi, oni će biti prisutni na blagoslovu vinograda u 12 sati na Svetoga Vinka, a onda će se vratiti u svoje prostore i nastaviti dalje staviti svoga zaštitnika. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno I dalje propitujemo aktualne, lokalne, regionalne i globalne teme.
Evo, čuli smo što kaže o suradnji općine i misnih vina monsignor Nedjeljko Čutura, ekonom Đakovačko-osječke nadbiskupije. Koliko tu postoji, načelnice, mogućnost da još unaprijedite suradnju, da napravite dodatni iskorak? Pa svakako da, kao kaže, uvijek se nađe načina i mogućnosti da bi se to još moglo i poboljšati, ali evo, kako je i monsignor rekao, nadamo se u idućim godinama da će to možda biti više, pa evo i s tim zapošljavanjima, jeli to, iako evo, što se tiče ove godine, odnosno prošle 2 godine, tu je i općina jedan od velikih poslodavaca na našem području, jer smo općina kao nositelj projekta Zaželi zaposlili smo 12 osoba i sa područja, odnosno 12 žena sa područja općine Trnava i udruga žena Sunčice također 13 žena sa područja. Znači tu vam je ukupno kad gledamo 25 osoba koje su bile zaposlene 2 godine. Tako da uvijek što se toga tiče, znači zapošljavanja, važno je znači imati radnike, dobro sad u zadnje vrijeme možda i manjak čak, jer imamo jedan gospodarski subjekt koji niče kod nas, pa evo ima stalno i problema sa nalaženjem radne snage u Lapovcima i znači, ali ima evo jedan dio koji tamo zaposlen isto. Znači važno za ostanak svakako na području bilo gdje, ne sad samo u općini Trnava, je posao i naravno plaća koja će biti dostatna za dostojan, kao kaže, i normalan život. Spomenuli ste program Zaželi. Koliko je zapravo staračkih domaćinstava? Jesu li sva obuhvaćena ovim o čemu ste malo prije govorili? Pa evo, znači tih naših 20 žena koje inače idu, svaka ima bar 5 korisnika i to vam je 100-tinjak staračkih domaćinstava. I baš smo i komentirali i ovih dana, znači bliži se kraj tog projekta, 31.3. žene prestaju sa radom, nažalost. Mislim da će našim tim korisnicima biti stvarno nezgodno, jer već su počeli, kao kaže i prošle godine, a sad pred kraj još više, znači propitivanje pa šta će biti s nama, jer to je dug period kad su oni nekog, znači došao im je netko u kuću, pomogao im, pričao, nije bitno, znači i sama ta priča ljudima je bila, jer u tim baš manjim sredinama kao eto Hrkanovci, Svetoblaž, ima puno starijih i samih osoba koji su i kojima je potrebna svaka pomoć. Šta će biti poslije tog 31.3. mi smo pisali ministarstvu i pitali hoće li se taj projekt produžiti i ne znam kad će biti. Konkretno nismo ništa dobili, u biti bazira se na onom da novi taj program, kao kaže, od 21. godine, da bi se možda onda moglo opet nešto tako pokrenuti, ali za sada znači zapravo je sve bilo posljedica ulaska u Europsku uniju, odnosno korištenja fondova. Sredstava, jeste li tu ostvarili sve što ste mogli ostvariti? Pa prilično jesmo sad, jer smo sve što smo, kao kaže, ali možemo biti zadovoljni, jer iskoristili smo dosta mjera, i 7.2 i 7.2.1 i 7.2.2 za rekonstrukciju cesta, upravo te europske socijalne fondove, znači imamo ta 2 projekta koje su u tijeku. Jedno vrijeme, evo sad znači je nekakav i zastoj. Imamo 6 projekata, upravo taj socijalni fond, kao kaže, koji čeka, nismo dobili nikakve obavijesti. Za jedan je došlo, znači da je on prihvaćen, ali zbog nedostatka sredstava je trenutno na čekanju, možda će se alocirati kao dodatna količina sredstava da bi se mogao financirati. Za ove, znači 5 projekata čekamo, nismo dobili ni da smo prošli administrativnu kontrolu, mi smo mislili da će se to brže rješavati, ali znači baš u tim programima koji su prijavljeni obuhvaćeno je, znači od djece do najstarijih osoba, znači i za određene skupine, i učeničke, znači i prije kao kaže škole i poslije škole, ne znam, i tako, i za mladež, i za, kažem, starije, i za invalidne osobe čak, ali evo tu čekamo. Od ovih nekih drugih mjera, znači rekonstrukcija cesta, pa evo 7.2.1 što sam ispomenuo, što se Đakovački vodovod prijavio, evo isto je znači iskorištena mjera, evo nažalost jedino ova mjera 7.4, tu nismo povukli sredstva za jedan multifunkcionalni sportski teren, ali evo možda u nekom narednom razdoblju. Koliko su izvorna proračunska sredstva vaše općine? Ovom novom decentralizacijom koja je počela, kao kaže, prije 1-2, imamo više svojih vlastitih sredstava, tu negdje oko 2 do 3 milijuna kuna. I zato evo sve što gledamo, znači ono što
što možemo isfinancirati sami odradimo. Ono što naravno se negdje nudi da moramo sufinancirati, pa prijavit ćemo se, sufinancirat ćemo taj dio koji ćemo 20% ili nešto. Opet nam se, znači, na bilo koji natječaj koji se kao pokaže, mi se svagdje prijavljujemo. Ne razmišljamo hoćemo mi imati svih sredstava, a imat ćemo, dobro je. Nekako ćemo to sve kao isfinancirati i prebroditi, kao kaže. I onako još evo 2011. za onaj prvi IPARD predpristupnih sredstava otplaćujemo kredit, pa eto šta sad otplaćujemo i evo. Godine prolaze, na godinu nam i prestaje taj kredit. Škola, općina, suradnja, može li jedno bez drugoga? Kako surađujete i koliko ste prisutni jedni kod drugih i koliko je to bilo je rasprava tijekom rasprave o kurikularnoj reformi, potrebi racionalizacije mreže, pa kažu treba ukinuti škole koji nemaju dovoljan broj učenika. Možete li zamisliti Trnavu, općinu Trnava bez osnovne škole? Pa ne mogu, onda vjerojatno općina ne bi ni bila općina, jer suradnja općine i škole mora biti u svakom slučaju, to su djeca općinska, da tako kažem. Znači općina uvijek tu kad nam treba, mi smo naravno tu kad njima treba, evo i za dan općine priređujemo učiteljice i učitelji su osmislili jedan lijepi program, baš sam bila neposredno prije toga na probi i nadam se da će gosti biti zadovoljni i evo kad god nas pozovu mi smo tu, a i naravno kad se mi obratimo i prošle godine su nam kupili neka računala i tako sponzorirali majice i znači trebamo tražiti. Da. Kažu neki, kad bi nam još i školu zatvorili, onda bi ta definitivno sredina umrla. Sigurno. Mislim, kao kaže, godinama se priča i o ukidanju općina, inače malih općina. Mislim da to ne bi dovelo ničem dobrom, kao kaže, jer mi ipak u ove koliko smo općina i ne znam ja, sa Đakovštine je bilo, ne znam, sa osječkog područja, opet mi drugačije gledamo, ne znam, koji smo tamo i brže ćemo se do nekih sredstava sami doći nego da sad netko u ime naše. Mislim, to je danas neizvedivo kao i nije dobro, a tako škola naravno, mislim, mora biti škola, jer evo kad se i tako neke te područne zatvore, već vidite, kao kaže neki dan je netko i na televiziji spomenuo, čim školu ukinu, to vam znači ono stvarno potop, kao kaže, na neki način, jel? Ne dajte. Nećemo da. Perspektiva gospodarski je poljoprivreda. Da. Snimili smo jedno zanimljivo razmišljanje, može li se i kako živjeti od poljoprivrede na području općine Trnava i imali perspektive za mlade koji žele ostati tamo. Pitali smo Darka Belira, jednog od većih poljoprivrednika u tom kraju, poslušajmo zajedno i time ćemo nekako sublimirati. Pa evo, pozdrav isto svima, pa mislim da ima perspektive živjeti na selu, živjeti u maloj sredini, u maloj općini. Ko se je uzeo da se bavi poljoprivredom, u toj mora nastojati da drži svoju proizvodnju na jednom nekom optimalnom nivou da bi mogao opstati uopće na ovom tržištu. Kad ste, kako i zašto odlučili zapravo ostati? Jeste li kad razmišljali otići iz Trnave i čime se zapravo bavite i možete li nam donekle približiti, evo, vaša generacija, koliko vas je i ima li Trnava gospodarsku perspektivu? Pa evo, ja sam se počeo baviti poljoprivredom pa čim sam završio srednju školu. Krenuo sam na fakultet, ali sam od toga odustao. Imali smo u početku krave, pa smo ono vrijeme kad je cijena mlijeka jako pala odlučili to rasprodati i počeli smo se baviti ratarstvom. Pa evo, ja sam došao neki približno cirka 100 hektara i od toga danas radimo i od toga živimo na selu. A što se tiče moje generacije, pa nema puno, bi mogu reći, u Trnavi koji se bave intenzivno poljoprivredom. Na cijeloj općini imam, možda ne mogu reći koliko točno, ali mislim da nije velik broj, jedno 10-ak ljudi koji se bave intenzivno poljoprivredom. A sve ovo ostalo je nešto sitno ovako za sebe, što bi rekao da se bave. Što je onda perspektiva, što bi, da možete utjecati na one koji donose odluke zapravo i na višim razinama, kako omogućiti tom kraju brži gospodarski razvoj? Pa evo, trenutno u našem kraju u Trnavi kako omogućiti brži gospodarski razvoj,
Vrlo jednostavno. Mi smo ovaj kraj koji je jako zakinut sa jednom državnom odlukom, međutim to se nama moglo bi se, kako bi rekli, iskompenzirati. Kod nas ima jako zemljišta koje su zapuštene, ali su nisu baš na ravnom terenu, to su već sada jako velike šikare. Pa država bi mogla nama na neki način izaći na teren i vidjeti da od toga nema neke velike koristi, da proda nam, jednostavno nam da, možda nekom povoljnijoj cijeni, da li ustupiti nekome i vidjeti ko neko želi i to se jednostavno iskrčiti i staviti u poljoprivrednu funkciju. Na taj način bi se možda i povećao broj poljoprivrednika, možda neko tko želi baviti se uzgojom govedarstva, svinjogojstva na otvorenom, znači to ima jako velike mogućnosti jer su jako velike površine državne zemlje zarasle koje nisu baš za ratarske kulture. Vjerujete li da zapadna Đakovština, evo vaš kraj, Trnava, općina Trnava ima perspektivu? Pa ja mislim da imamo perspektivu. Kao prvo imamo i možemo se baviti i vinogradarstvom, voćarstvom, stočarstvom, poljoprivredom, znači mi smo jedan kraj, mogu reći tako, koji na tom području koji imamo takvu strukturu da se možemo baviti svime i svačim, što bi rekao. Tko se bavi poljoprivredom zna šta je to i kako treba raditi. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno I dalje propitujemo aktualne, lokalne, regionalne i globalne teme. Sublimirajmo. Što možete i kako učiniti sami, načelnice? Pa evo, mi pokušamo svake godine i našim donošenjem proračuna nešto učiniti za naše ljude, znači dodatno. Pa osim što naravno isplaćujemo naknadu za svako novorođeno dijete, evo ove godine u proračunu smo osigurali sredstva za kupnju mladih, znači kupnju nekretnina koje će se koristiti u stambene svrhe za mlade obitelji, znači uvjete naravno da se tamo živi. Tu je za sada osigurano je 100.000 kuna, ali naravno ako bude više zahtjeva još ćemo osigurati više sredstava, znači rebalansom. Mislim da je to jedan način, znači na koji pokušamo da ipak mlade obitelji ostane na našem području, da ima više djece, znači svake godine, evo u zadnje 2 godine sudjelujemo naravno u sufinanciranju nabavke školskog pribora, udžbenika našim osnovnoškolcima, znači svima. Sufinanciramo prijevoz učenika srednjih škola, sufinanciramo prehranu učenika osnovnih škola, studentima, evo isto pokušamo. Ne isplaćujemo za sada stipendije, ali za Uskrs i Božić smo isplaćivali po 500 kuna kao nekakvu naknadu, jel da i oni imaju nešto novaca. Naravno, ove ostale socijalne potrebe, to kako se komu kaže, ali uvijek znači ako je nekom baš nekakva teška potreba da vidimo da je u teškoj situaciji, nastojimo pomoći. Evo, kažem, ovo bi posebno naglasila u poziciju proračunu ove godine. Mislim da će biti zainteresiranih ljudi, znači da se ipak, kao kaže, ostane kod nas na selu. A evo, ako bude se pokazalo pozitivno na godinu, će se još nešto smisli da se možda i dodatno još isfinancira, ali kažem, evo, znam da su to možda mjere koje se, kao kaže, gašenje požara, da je to ipak neka veća politika se treba donijeti što se tiče općenito života u takvim malim sredinama, jer u zadnje vrijeme, znači nismo tu samo mi u pitanju, općenito, kao kaže, sela u Đakovštini, u Slavoniji, a i dalje koliko vidimo i u medijima, znači i u Dalmaciji, Dalmatinskoj Zagori su nažalost takvo stanje. Evo, gospodin Belir je spomenuo, jel bi, vrlo kratko molim vas, ovo stavljanje u funkciju ove zemlje, zapuštene zemlje, je li to uistinu dignulo sigurno taj kraj? Da bi, jel vidite, mi po programu poljoprivrednog zemljišta što je doneseno, vodi se oko 900 hektara, znači zemljišta državnog, a tu je samo oko 200 hektara stavljeno koje se trenutno radi u funkciju, a ovih znači 700 hektara je ništa. Za sada se uopće ne koristi. To je velika površina. Je li to znaju u Ministarstvu poljoprivrede? A čujte, znaju i onda dođete tamo i pokušavate im nešto objasniti, ali to sve ostaje nekako nezainteresirano, kao kaže, znate, Zagreb dokle vidi, jel da, kao kaže, a to bi za nas vjerovatno puno značilo.
evo, pokušavat ćemo još svakako, kao kaže, u razgovoru s njima to vidi da li se može nešto napraviti da se našim stanovnicima poboljša i što se tiče da dođu do tog državnog zemljišta. Ravnateljice, imaju li zaključna vaša misao, imaju li vaši učenici perspektivu u tom kraju? Pa evo, ako općina svojim projektima, a ja vjerujem da hoće zadržati mlade u Trnavi i u općini, onda se mi ne moramo bojati, znamo da će biti i djece u školi. Vaš je 3. mandat načelnice, imate ambicija još? Naravno. Zašto prekiniti ako nešto ide za sad, vidjet ću. Ja ne kažem da se može u nedogled, bude zasićenje i svega, kao kaže i kod svih, ali evo, ja se nadam na godinu. Za godinu i pol su nam lokalni izbori, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Poštovani slušatelji, uoči dana općine Trnava pokušali smo odgovoriti na jedno obično malo pitanje kako je živjeti u malim slavonskim općinama. Evo, upravo na primjeru općine Trnava. Hvala vam, nastavit ćemo pratiti što radite, pa će biti prigode napraviti s vremena na vrijeme još koju analizu. Hvala i vama. Hvala vam. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno i dalje propitujemo aktualne, lokalne, regionalne i globalne teme. Ponedjeljkom u 13:30. Kratko, jasno i izravno. U emisiji Izravno. Ponedjeljkom u 13:30. Ovaj programski sadržaj sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Elektroničkih medija.